Temeljni princip djelovanja je mobilizacija, znači pokret. Osim što mobiliziramo fasciju, trenutno zaustavljamo krvotok u mišić. Imate stariju gospođu 70 godina, neće biti opasno, ali sad ju bi moglo biti opasno. Zapravo flossing je rehabilitacijska tehnika mobilizacije, znači ono što mi želimo uvijek izvojiti pokret, bilo pasivni ili aktivni i aktivni s opterećenjem. Temeljni princip djelovanja je mobilizacija, znači pokret, prije svega fascije koja se slijepi kod većine zapravo za nekakvih mehaničkih trauma, fascija koja obavija naše mišiće, naše organe, na neki način komunicira. I sad što se tiče fascije, sad tu ima dosta teorija, ja bih se zadržao na tome da ona treba biti pokretljiva, da zapravo trebamo imati njenu pokretljivu mobilizaciju, kako ćemo dobiti sa kompresijom. Zašto? Zato što osim što mobiliziramo fasciju, trenutno zaustavljamo krvotok u mišić. I sad vrijeme potrebno držanja trake, osobno koristim kraće vrijeme, znači ne koristim više od minutu. I po meni je bolje koristiti više puta manje trajanje, pogotovo u akutnoj fazi. Jer ako je osoba konkretno, imate stariju gospođu 70 godina, njoj ne želite zaustaviti krvotok na 3 minute. Neće biti opasno, ali sad ju bi moglo biti opasno. Tako da radit ću koristiti više puta manje vrijeme. To je kraće vrijeme trajanja. Obično istraživanje pokazuje 1 do 3 minute je nekako optimum. Kaže se 2 do 4, više od toga ne.